policijski istražitelj iz državnog odvjetništva u konačnici sud koji će o tome dati svoje mišljenje. Dakle, nije neobičajna situacija da policija zauzme jedan stav, međutim policija nije podnijela prijavu, policija se obratila državnom odvjetništvu. Vidjet ćemo što će na temelju toga što je policija prikupila kao dokazni materijal odlučiti državno odvjetništvo. Policija jeste bila na stavu i ona je na stavu da se tu s obzirom na činjenicu da su oni koji su ovlašteni kvalificirati ozljede, rekli da se radi o lakšim tjelesnim ozljedama. E sada, ja dopuštam da će netko možda na to gledati na drugi način. Međutim, ponavljam, policija je ta koja mora u vrlo kratkom vremenu doći na mjesto događaja, obaviti sve istražne radnje, fiksirati, kako oni to kažu, dokaze, sačiniti izvješće i za to im je trebalo nekoliko dana. Nakon toga su obavijestili državno odvjetništvo, mislim negdje drugog siječnja, danas je 7. siječnja. Dakle, već je 5 dana otkad i državno odvjetništvo ima cijeli taj predmet. Vidjet ćemo, dakle, radi se o tome da su to postupci koji se u konačnici završavaju ili odbačajem, ili prijavom, ili sudskim postupkom i svi oni koji moraju biti strana u postupku se trude da taj predmet, kad je u pitanju njihov posao, pripreme na taj način da ono što prijavljuju zapravo sud prihvati. Dakle, policiji je trebalo prikupiti sve to, prvo otići na teren, prikupiti sve to, izuzeti snimke, sve to proslijediti odvjetništvu koje ima taj predmet, ako ja sad dobro računam, nekih 5 dana, vidjet ćemo što će. Dakle, nije neuobičajeno da državno odvjetništvo ili takav policijski prijedlog prekvalificira, da ga potvrdi, da ga odbaci.